U Bilju je potpisan dodatak ugovora o financiranju kanalizacije vrijedan 10 milijuna kuna, čime će u cijelosti biti zatvorena konstrukcija za projekt postavljanja fekalne kanalizacije na području općina Darda i Bilje. Potpisani su i ugovori s izvođačima radova na izgradnji kanalizacijske mreže za općine Bilje i Darda, kojima će biti riješeno pitanje odvodnje i pitke vode za oko 10.000 stanovnika, a vrijednost ova dva ugovora iznosi gotovo 35 milijuna kuna. Početak radova na izgradnji kanalizacijske mreže očekuje se za 15 dana, dok je krajnji rok završetka godinu dana. Stagnacija i pad gotovo svih financijskih pokazatelja obilježavaju prvih 9 mjeseci 2010. godine u gospodarstvu Osječko-baranjske županije. Glavni je to zaključak sjednice Gospodarskog vijeća HGK Županijske komore Osijek. Nakon što su posljednji put u 2008. godini zabilježeni pozitivni pomaci, ovogodišnji ukupni gospodarski pokazatelji bilježe pad od oko 6%. Jedini tračak optimizma predstavlja povećanje izvoza. U prvih 9 mjeseci ove godine županijsko je gospodarstvo zabilježilo robnu razmjenu od 631 milijun američkih dolara, što je za 6% više nego u istom razdoblju prošle godine. Pitanje eurodoma nazvano je tijekom radnog sastanka u gradskoj upravi gordijskim čvorom koji pravno, imovinski i poslovno još uvijek nerazriješen visi nad Osijekom. Grad ponovljeno je ne može financijski pratiti prvotne dogovorene obveze, to je završetak kulturnog centra. Jedno od rješenja bi moglo biti povlačenje iz investicije, te da eurodom isplati grad za zemljište koje je dao ili na druge načine. Zato će iz gradske uprave investitorima predložiti ubrzano rješavanje pravnih odnosa oko eurodoma. Govorilo se tijekom sastanka i o projektima na jugu 2. Uređenje tog naselja krenulo je s planom gradnje spomen obilježja, na to se nadovezao projekt gradnje trga, a sada se planira i gradnja dvaju zgrada u Umaškoj ulici. Sinoć je održana redovita programska skupština Hrvatske seljačke stranke gradske organizacije Osijek. Njezin predsjednik Marko Josipović istaknuo je kako će se programska shema stranke temeljiti na zalaganju za provedbu glavnih infrastrukturnih projekata u gradu Osijeku. Dodao je kako bi najvažniji fokus gradonačelniku Krešimiru Bubalu i njegovom timu trebalo biti Osijeku donijeti razvoj, održati postojeća radna mjesta, ali i ostvariti preduvjete za nova. Izuzetno značajni rijetki nalazi iz vremena starijeg željeznog doba i iz vremena antike pronađeni su tijekom arheoloških istraživanja na lokalitetu Gradac i Sredno u Batini. Riječ je o otkriću ne samo hrvatskog, već i europskog značaja. Dvije godine rađen je intenzivni terenski pregled područja od Batine preko Zmajevca, Suze, Kneževih vinograda do Kotline. Iskopavanjima koja su slijedila otkriveni su grobovi starijeg željeznog doba i dio rimskih pomoćnih vojnih logora, ali i rimskih grobova iz 1. i 3. stoljeća naše ere. Grobovi starijeg željeznog doba, za sad ih je otkriveno 35, pokazuju da je na ovom prostoru živjela izuzetno bogata zajednica. Terenski rad za sad je gotova, pronađeni materijal bit će odvezen na čišćenje i konzervaciju. Prognostičari nam za noć i sutrašnje prijepodne najavljuju umjereno do pretežno oblačno vrijeme s mjestimičnom kišom i snijegom. Sredinom pak dana i poslijepodne mogu se očekivati i sunčana razdoblja. Puhat će slab vjetar, temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 0 do najviših dnevnih 5 Celzijevih stupnjeva.